ja sam po nekom izložbenom običaju mislila pozvati, mislila predložiti da skratimo ovaj uvodni tekst i da vas pozovem da u miru uživate u ovoj izložbi. Međutim, ovo nije izložba u kojoj se uživa u miru. Ovo je izložba koja poziva na komunikaciju, izložba koja mora potaknuti na neku reakciju, inače jednostavno nije uspjela. Ja osobno nisam sigurna da se mogu nazvati aktivisticom. Ja se aktiviram kada moja točka trpljenja nepravde dosegne jednu točku preko koje ja više ne mogu preći. I mislim da tako funkcionira većina ljudi. Međutim, znači, postoje, da bi došlo do te točke osvještavanja nepravde, osvještavanja činjenice da se na nepravdu može djelovati i da se ona može promijeniti, tu postoji niz emotivnih i racionalnih okidača. I po toj logici je i ova izložba složena. Ona je namijenjena organizacijama, ona je namijenjena aktivistima, ali ona je namijenjena i onim ljudima koji smatraju da su izvan tog jednog aktivističkog kruga. U ovom prostoru pokušali smo sabrati fragmente aktivističkih i umjetničkih praksi ove regije. Međutim, ta dokumentacija je isprepletena sa umjetničkim radovima, prepletena je sa radovima kritičke umjetnosti, sa dokumentacijama umjetničkog aktivizma, isprepletena je sa prikazima umjetnosti koja podržava aktivizam. Međutim, to je recimo i rad Adele Jušić koju možete vidjeti u prostoriji sa strane. To nije rad koji se može opisati jednim od tih termina koje sam navela. To je rad koji jednostavno oduzima dah. I tu se sad vraćam onim okidačima koje sam spomenula ranije. Ja doista mislim kako umjetnost može potaknuti na tijek razmišljanja, na razmišljanje da se doista može svojim djelovanjem potaknuti određena promjena. Međutim, da bi se promjena doista dogodila i da bi se ona pogotovo održala, potreban je zajednički rad. Ne samo aktivista, nego umjetnika i ljudi koji aktivizam podržavaju. Na cesti, u školi, u tramvaju, u medijima, iza kulisa javnih politika. Jedino tako se te promjene mogu dogoditi i podržati. Taj proces je dosta teško artikulirati, čak i jednom obuhvatnom izložbom. Primijetit ćete da u ovom prostoru ima i knjiga. Knjige ovdje nisu samo objekt, samo štivo za čitanje. One pokušavaju biti i objekt, one pokušavaju biti slika. Slika koja predstavlja jedan moj osobni osjećaj odgovornosti prema recentnoj povijesti ove regije, koja predstavlja odgovornost prema svim aktivističkim naporima u ovoj regiji, jer ponekad je dovoljan samo jedan znak da bi prenio poruku, kao što možete vidjeti nekoliko znakova u ovom prostoru, a ponekad ni knjiga nije dovoljna. Zato mi je jako drago da je ova izložba dio jedne kompleksnije cjeline, da je ona dio i konferencije, da je ona dijelom da će se razviti i nadograditi sa web stranicom koja slijedi ovaj projekt, jer jedino na taj način možemo započeti i zapravo dovršiti ovaj proces sistematizacije i autorefleksije aktivističkog rada u posljednjih 30-ak godina.